u Orašju kreće i Gastrofest, Fišijada i Čobanijada. O toj temi ćemo upravo danas i razgovarati, a moj gost ovoga jutra je Mario Živković, predsjednik udruge ribolovaca Šaran iz Orašja. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo na početku, što očekuje posjetitelje danas ovdje na ovom platovu na Gastrofestivalu? Pa prije svega lijep pozdrav ekipi jutarnjeg programa i gledateljne federalne televizije. Danas ovdje možete očekivati izvrsne delicije, znači tradicionalna jela Posavine, to je fiš, odnosno riblja juha, riblja čorba i čobanac. Kako se evo pripravlja fiš? Koji sastojci sve idu u to jelo? Pa fiš je jelo koje u povijesti datira već dosta dugo, poznato je na prostorima Posavine, Slavonije, Baranje, Mađarske, znači otprilike sva ova mjesta vezane uz rijeke, Dunav, Savu, Dravu. Priprema se osnovni 5 sastojaka za pripremu fiša je riba, luk, paprika, sol i voda. Znači tih 5 sastojaka su osnovni sastojci, bez toga nema fiša, a sve ostalo je ono što imaju majstori svoje tajne, svoje začine koje oni kriju i to ne znamo dalje. Postoji li neka posebna vrsta ribe koja ide u fiš? Pa osnovna vrsta za pripremu fiša je uvijek šaran. Uz šarana znači tu je som, dobro je da ima štuke i ostalih nekih vrsta ribe koje daju poseban začin tom jelu. One se obično stave, skuhaju pa se izvade ili kroz temeljac koji se pripremi nešto ranije se dodaju fiš. Osim fiša, evo rekli ste, pripravlja se i čobanac. Koja vrsta mesa se stavlja u to jelo? Pa čobanac pripremaju lovci, znači to je prije svega lovačko jelo. Vrste mesa su osnovne teletina, odnosno junetina i svinjetina i naravno divljač. Divljač, najpoznatija je srneća divljač, uz to normalno divlja svinja i sve ostalo što oni već love i kuhaju. Osim evo jela koje smo nabrojali da će danas biti, koliko ova druženja, koliko ovi susreti zapravo znači za druženje ljudi, za druženje evo i lovaca i ribolovaca i svih ostalih? Pa ovi susreti puno znače. Mi imamo tu svake godine povodom Dana grada na sličan način Gastrofest, znači pod pokroviteljstvom grada Orašja. Ovo se organizira, 2 udruge, lovačka i ribolovna. Skupa te 2 udruge broje neki 900 članova, 451 i druga. Jako su dobra lijepa druženja, šteta što se ovakve stvari ne organiziraju makar 2 puta godišnje. Jako puno se tu okupi građana, gostiju, znači otvorenog je tipa, svi su dobrodošli putnici, kogod naiđe u prolazu može navratiti, pojest dobar fiš ili dobar čobanac. Bilo bi dobro da kažem još jednom da se to održava češće, jer stvarno je velika posjeta i sve što se skuha, a to nisu male količine, radi se o nekih 200 do 300 litara što fiša, što čobanca, sve se pojede. I evo još na koncu, ako možete reći koliko je grupa prijavljeno danas za pravljenje tih tradicionalnih jela i odakle sve dolaze? Pa uglavnom su to domaće ekipe, znači radi se o našim sekcijama udruge ribolovaca Šaran i lovačke udruge Sava. Sve sekcije su tu zastupljene, priključile su nam se još neke udruge kao što je Motoklub Posavac, Oldtimer klub. Gostiju imamo znači iz susjednog Domaljevca, iz Odžaka, lovci još više, oni imaju te susrete sa susjednim lovačkim društvima, tako da ih svake godine posjete iz ovih susjednih lovačkih udruga njihove ekipe koje dođu kuka skupa. Iako meteorolozi za danas najavljuju kišu, kakvo je vaše gledište? Hoće li biti kiše? Pa kiše će biti vjerojatno navečer, dotad smo mi već sve završili, pojeli. I da bude nama ne smeta, mi smo i lovci i ribolovci navikli i na kišu i na vjetar i na loše uvjete, tako da to nam nikad nije smetalo. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Molim. Evo, u nadi da će čobanac i fiš danas ispasti našim kuharima dobro i u nadi da kiša neće omesti ovaj događaj, ja vas srdačno pozdravljam iz Orašja i svima želim ugodan ostatak vikenda.